Obišli smo gotovo cijeli nacionalni park Krka, uzduž i poprijeko. Ali nismo vidjeli još ni trećinu toga što smo planirali. Eto, na primjer, nismo vidjeli ni jednu tvrđavu na Krki. E, da, pa kako smo to propustili? Tvrđave koje se nalaze unutar nacionalnog parka Krka baš i nisu dostupne, a zato je dostupna gospođa Nataša koja zna puno više o tome, nešto će nam reći. Niti jedna rijeka na području Dalmacije nema toliki broj tvrđava kao što to ima rijeka Krka i općenito utvrđenja uz same obale rijeke. One počinju na samom ušću kao središte gradova uz rijeku Krku. Počinju dakle tvrđavom u gradu Kninu, zatim tvrđavom na Čikoli u gradu Drnišu i tvrđavom u Skradinu i na samom ušću rijeke Krke tvrđavama, odnosno čitavim tim fortifikacijskim sustavom tvrđava u gradu Šibeniku. Na prostoru Nacionalnog parka Krka nalaze se ostaci 6 srednjovjekovnih tvrđava i to srednjovjekovne utvrde Trošenj, Nečven, Bogočin, Kamičak i Rogovo na rijeci Krki i jedna od njih najveća i najljepša i najočuvanija Ključica na rijeci Čikoli. U srednjem vijeku upravo je rijeka Krka dijelila posjede velikaških obitelji Nelipić i Šubić. Obitelj Šubić sa desne strane Krke imala posjede dok su Nelipići imali svoje posjede s lijeve obale Krke. Upravo zato su i građene tvrđave kako bi štitile njihove posjede. U početku oni su dakle, u nekim pojedinim od tih tvrđava živjeli, pogotovo u onima u kojima su i pronađene palače, no međutim uslijed ratova, dakle uslijed tih teških nemirnih srednjovjekovnih vremena, u njima je povremeno bila smještena i vojna posada kako bi dakle nadzirali strateški važne prijelaze preko rijeka. Rijeka Krka oduvijek kroz povijest bila je razdjelnica između antagoniziranih naroda. U rimsko doba rijeka Krka dijelila je zaračene liburnska plemena s jedne strane, zapravo Liburne, s druge strane Delmate. U srednjem vijeku bila je razdjelnica između velikaških obitelji Nelipića i Šubića, dok i danas rijeka Krka predstavlja neku kulturološku i geografsku razdjelnicu između sjeverne i srednje Dalmacije. Najbolji primjer povezanosti, odnosno razvojenosti desnije i lijeve obale vidimo između utvrda Trošenj i Nečven koje su zaista na vrlo bliskoj zračnoj udaljenosti i u nekom razdoblju u povijesti dijelio ih je i drveni most koji je u 17. stoljeću uslijed ratnih prilika srušen. Dakle, koji je direktno povezivao i dijelio te dvije antagonizirane obitelji Šubić i Nelipić. Najočuvanija među utvrdama u Nacionalnom parku Krka je srednjovjekovna utvrda Ključica koja je smještena na desnoj strani kanjona rijeke Čikole. Ona je pripadala sustavu utvrda koju su podigli hrvatski velikaši Nelipići u 14. stoljeću. Iz Ključice se početkom 14. stoljeća zapravo na neki način ometala trgovina koja je putovala iz Šibenika prema unutrašnjosti i dakle, vladari te utvrde su mogli naplaćivati cestarine i carinu za trgovinu. Jel? Ona je danas najbolje sačuvana iz tog razloga što je podignuta na strateški najnepristupačnijem terenu na samoj litici, na vrhu litice, tako da to je na neki način i sačuvalo njenu opstojnost, jer taj materijal s nje, odnosno kameni materijal od kojeg je ona građena, nije bio lako prenosiv. Na pola puta između Visovca i Roškog slapa nalaze se ostaci utvrde Kamičak, od kojih je danas zaista jako malo sačuvano. Ona se gotovo u potpunosti urušila. Ostaci utvrde Bogočin nalaze se na lijevoj obali rijeke Krke, na izdvojenoj stijeni u selu Bogatić Prominski, gotovo preko puta manastira Svetog Arhanđela ili poznatijeg kao manastir Krka. Do kojih tvrđava možemo doći u Nacionalnom parku Krka? Koje su pristupačne? Pa iako su tvrđave građene na dosta nepristupačnom terenu, mi u Nacionalnom parku Krka sagradili smo određene pristupne puteve do srednjovjekovne utvrde Trošenj.
zatim do srednjovjekovne utvrde Kamičak i Rogovo. Nečven je vrlo lako pristupačan, premda je u okruženju privatnih čestica, ali vrlo blizu zemlje. A ono što možemo vidjeti od Ključice, koja zaista je na vrlo strmom terenu i teško joj možemo pristupiti, je sagrađena staza sa vidikovcem sa pogledom na samu tvrđavu. To je ono što se može posjetiti. Toliko korisnih informacija. Baš su zanimljive te tvrđave. Je, tvrđave su skroz zanimljive, ali na ovoj vrućini godit će nam malo odmora u hladu.